vam teče svjetove, što bogatstvom lučak besmrtnijeg potapaju prostori mirove. Da, iskra je svjetlost porodila, okean su kaplje sastavile, sveti tvorac veličestvom sjaje, šest nebesa kolovitnih pređem, tim kolim izvršuju koja im je ruka svemoga. Ja sam tebe paziti počeo, kroz gomila padnem na brije kristali i zatvorim sa elektrizmom. Iz njega se luče besamrtne na sve strane stvorenija Božja. Svi svjetovi i ovamo navjenčano sa tišinom jutro. Zla svakoga najljuće krajnosti pod jednom su u blaženstva svetoga, u mračnoj carstva. Ad se zove. Car mu je...